Naime, dobar dan, poštovanje vam svima. Premda bi ja sve ove titule, ovo sve što mi je rekao, sada napisao bi samo Dida. Da sam postao Dida pred 20 dana, to mi je najvažnije. Dragi ljudi, 20 minuta, ajme. Gledajte, kada mi moj prijatelj, profesor Grković, rekao, ajde, imamo jedan skup o kockanju, pa pa kad je govori šta god hoćeš, to je meni drago, ali ujedno i problem. Gledajte, moji prethodnici su genijalne predavanje imali, ali to ne govorim to iz kutoazije, no, doista smo imali šta čuti. Ja ću pokušati biti životan, maksimalno iz nekog svoje perspektive, ja uvijek želim biti provokativan. Želim postaviti neka retorička pitanja, želim provocirati na mišljenje, mi smo misleći ljudi, mislim da to treba posebno potencirati, da pokušamo promišljati problem o kojem se danas govori. Mi danas govorimo o kockanju, ja uopće neću govoriti toliko o kockanju, o tom vrhu sante leda. Nego ću ja govoriti to što je to dole ispod uglavnom. Jer kod toga ispod intervencije će biti najuspješnije. A da ne govorim o preventivi, najvažnijem dijelu medicine. To je ono što smo praktički u medicini danas i zaboravili. Dakle, kad gledamo evolucijski, čovjek čime je ona determinira, ja svaki dan se čudim čovjeku, ja sam 33 godine u akutnoj psihijatriji, ljudskih sudbina, priča, koliko god hoćete, svaki dan mogu kazati rečenicu, ljudi, ja ovo do sad nisam čuo, ja ovo do sad nisam vidio. Ono što mene oduševljava, kakav god kontekst bio, da li negativan, da li pozitivan, a to su promjene, društvene promjene, dramatične promjene, za koje često puta kažemo za prošlo stoljeće, da je bilo stoljeće ratova, stoljeće anksioznosti. Promjene su nevjerojatne se događale, pogotovo u tehnološkom smislu. Civilizacija i civilizacijski kontekst uvijek daje neke svoje nuspojave, osim što daje definitivno napredak. Pogledajmo recimo samo kroz jedan evolucijski kontekst ljudske riječi, jer u početku bijaše riječ Ivan u proslu. Pa je iza toga krenuo govor, pa smo iza razgovor, komunikacija, razumijevanje, pisana riječ. Danas smo došli do virtualne komunikacije, koja nas s jedne strane je fantastična, a s druge strane nas toliko plaši. I onda se pitamo što je sljedeće. Koliko je taj dehumanizirajući moment koji ovo sada nosi ima svoju važnost. Ono što mi moramo posvijestiti to je da imamo nekakve nove paradigme odnosa među ljudima, a pogotovo u komunikacijskom dijelu. Dakle, mi danas studente, mlade, pametne ljude, kada s njima razgovaramo, ja volim jedini predmet na medicinskom fakultetu u Splitu koji nema pismeni ispit, koji se ja još jako borim, premda po kurikulumu to trebalo biti, je psihijatrija. Neće niko pasti po psihijatriji godinu, budemo načisti. Ali ja želim čuti tog mladog čovjeka da izgovori dvije prosto proširene rečenice. Da iza njega ne stoji formalni akademski naslov, nego da u tom cijeloj priči ima i nekakvi sadržaj. Ono što, retoričko ili kako god hoćete pitanje, gdje nestaju bezvremenske vrijednosti danas? Evo, pitanje komunikacije, pitanje razgovora, gledati jedan drugog u oči. Imamo komunikaciju virtualnu koja je genijalna, s mojim bratom, ja sada koji je negdje na Karibima, na brodu, razgovaram isti čas. Ali ova redukcionizam komunikacije je nešto što ugrožava čovjeka, jer to je temeljna, praktički ljudska vrijednost, kao tako. Ono što isto treba zapaziti, da čovjek u ovom tehnološkom bumu, koji se praktički događa u jednoj generaciji ljudi, u jednoj generaciji, nevjerojatno. Mi imamo tehnološki nevjerojatni bum, ali emocionalno, to je ono što svjedočimo, svi mi danas koji smo u ovom pozivu,
emocionalno to ne možemo pratiti. Jer ta jedna, kako sam napisao, ovdje jedna fantastična kreacija ljudskog uma u tehnološkom smislu nadilazi naše emocionalne kapacitete. I mi imamo posljedice. Mi imamo danas, onda prvi danas, svi pričamo o mentalnom zdravlju. Sad, danas je to vrlo, vrlo praktički aktualno, ali onda niko ne govori što tu napraviti. Što to učiniti? Imamo li tu mogućnosti da interveniramo? Za to cijeloj priči, dakle, između ostalog, je i pitanje teme ovog simpozija. Danas govorimo o tim nekakvim modernim, novim, kako sam nazvao, izvorištima trauma i frustracija izvan egzistencijalnog miljeja. To su te nove ovisnosti. Vidite, ovdje ima ovaj jedan neki bizarni ovisnosti. Negdje googlajte kasnije, pa ćete vidjeti hikikomori sindrom. Japanci danas kažu da u Japanu ima preko 2 milijuna mladih, maho mladih ljudi, koji su, to nije patologija psihijatrijska in media stres, u užem smislu. E, u širnem smislu socijalna patologija, to su mladi ljudi koji su zatvoreni u nekim svojim sobama, sa pustim gadžetima ovim tehnološkim, nemaju uopće nikakvu komunikaciju, ja to zovem sekundarni autizam. Su potpuno socijalno nefunkcionalni. I svekoliko nefunkcionalni. Ima ogromni problem s tim mladim ljudima. A onda, naravno, naslanja se na to ovisnost, sad mi pričamo o svim ovisnostima, o kocki, o seksu, o kupovini, o ne znam čemu. Jer moderni čovjek ovu emocionalnu zatomlje traži praktički nagradu, taj dopamin, to Ivica što smo malo prije spominjali, gdje se mijenja kemiza mozga. Mi moramo tu davati mozgu nagradu. Imamo onda, naravno, ovu poplavu, ovu praktički hipertrofiju problema s kojima se, suočava. Pogledajte, ja ću puno toga nabacati, ali je na razmišljanje i meni i vama. Ja svaki dan o tome govorim i razmišljam. Pitanje medija, pitanje reklama, već je bilo spomenuto do sada, to je tako licemjerno. To je nevjerojatno do koje razine. Pa zamislite koliko smeća svaki dan uđe u naš mozak. Neće se niko naljuti, ja ne dam da neko veći humanist od mene može biti jedino isti. Je li važno danas, gledajte, svaki 40 sekundi se ubije po jedan čovjek na ovom planetu, po epidemiološkim podacima. Ma je li važno da ja znam sada da je u Nairobiju, da je u Kansas City-u ili ne znam, na Aljasci to neko napravio. Mi imamo tu realnu informaciju u realnom vremenu. To je nepotrebno. Toliko smeća ulazi u naš mozak da jednostavno ga truje. Mijenjamo se. Mi se evolucijski mijenjamo u kratko vremenu. To je zastrašujuće. Ja sam blesavi optimist, uvijek kažem za sebe, ali ovo su momenti u kojima doista moramo razmišljati šta ostavljamo tim mlađim generacijama. O politici da ne govorim. Nedavno je na jednom skupu ovdje političko Europska pučka stranka, pa su mi ljudi Zagreba, mola, ajde nešto mi ti reci u mentalnom zdravlju, to je sada kao. I sad sam održao neko predavanje u mentalnom zdravlju i sad jedna zastupnica Njemica kaže, dobro, profesore, mi to baš puno ne razumijemo, ne znam, mi smo političari, pa šta mi možemo napraviti? Onda sam rekao jednostavno, već o tom je bilo malo prije govora, kolegica pravnica tome spominjala. Šta možete napraviti? Gledajte, genijalno pitanje. Možete zabraniti reklamiranje. Minimum ćete. Zabranili smo alkohol, zabranili smo cigarete, ne znam kakvi su podaci, ne mogu sad da ne govorim samo o tome. Zabranite to. Ja, koji nikad nisam ušao u kladionicu, znam, nabrojit ću sad bar 10 kladionica. Odem na utakmicu, samo se vrte reklame za kladionicu. Odem na televiziju, na bilo koji program i tako dalje. Dakle, svi smo odgovorni u društvu. Apsolutno svi. Nevjerojatno bitno. Ja? Dakle, psihijatrija se nalazi u jednom, isto u jednom nevjerojatnim promjenama. Jer pitanje uopće normalnosti. Znate, kao mi smo autorizirani psihijatri i kompetentni, dobili smo nekakve kvalifikacije da kažemo je li nešto normalno ili nije normalno. Znate, koliko problema? U to ulazimo. Ja? Da sad ne govori, a ljudi mogu vam govoriti danima o svemu tome. Dakle, nevjerojatne se stvari događaju. I
dakle, glas razuma, mislećih ljudi, koliko god. Hajde, drago mi je nekako, bilo je par medija, ovdje na koncu se Hrvatska televizija pojavila, hvala Bogu, samo ne znam šta će, hoće pokazati samo sliku ili će neku formalnu obavijest u svemu tome. Strašno je važno. Pa da mi se puno stvari na pamet, da vas puno ne pilan, ali doista, ja želim dramatizirati, a ne bih to želio. Kako se to zove? Šizofrenija. Dakle, mi ulazimo u situaciju da je ovo paradigma psihijatrije i psihijatrijskog moraliteta u ovom stoljeću. Danas uopće, ovo što smo rekli, ne možemo jednostavno pratiti. Emocionalno ima svoje kapacitete, evolucijski. Ne možemo doseći tu težinu koja se naslonila praktički na nas. Ovo da ne govorim o demografskoj katastrofi, dakle, pogledajmo uopće tu našu sretnu ili nesretnu zapadnu civilizaciju, koja pada na koljena. Dakle, podatak, recimo da u Londonu svaki četvrti stanovnik živi sam. Ono živi sam. O konformizmu, o hedonizmu, o izmima, narcizmima, egoizmima, da li bi se govorili, ne znam koliko, mi smo praktički ono fromovski imati ili biti, ušli u zarobljeništvo imati. To je apsolutno, ja počinu raz prvo sebe posipam pepel. Ali ponekad posvijestim to. Pa pokušam staviti na svoje mjesto. Znate, bilo bi idealno, idealno život bio kad bi živjeli po dvije narodne poslovice. Jedna je daj dijete materi, da nismo svi tu s juga. Dakle, da damo ljudima da rade ono što su kompetentni, šta su motivirani, zašto su educirani i tako. I druga poslovica je bila, čovječe, nađi mjeru u svemu. Ali ova kompetencija je nevjerojatna, sami pada asocijacije, meni idu brzo. Zamislite sada jednu situaciju, ja koji im danas govorio o rodnoj disforiji i problemu. I onda se događa, moji ovdje ima nekoliko mojih dragih prijatelja psihijatara, koji vrlo dobro znaju, recimo, prošle godine, dijete 14 godina, kao paradigmu priče cijele. 14 godina dijete hoće, muško je, hoće biti žensko. Ja nemam problema sa političkom korektnošću. Hoće biti žensko. Dijete sa 14 godina, pa ne zna komu glavu nosi. Dakle, mi znamo da je to formativno razdoblje. Tada je, ja uvijek govorim da je u to doba kad je sve dozvoljeno. Sve je dozvoljeno. Ja sam toliko i djece vidio u toj dobi koji su izgledali šizofreni. Pa prošlo to doba, jedno i gura je kolica porio. Dakle, i dijete, i sad naravno to je, dijete je pravno neodgovorno. A onda se nađu roditelji, ti si koji potpišu da dijete ide u hormonalnu tranziciju. E, ponavljam, roditelji potpišu. A onda, iza toga što je najgore, a doznaću, neko državno povjerenstvo u kojem neko tamo sjedi, neko stoji, neko sjedi, a trebao bi sjedi neko od mislećih ljudi, potpiše da dijete krene u hormonalnu tranziciju. I dijete tu počnu davati, ne znam, sa ženske ili muške spolne hormone. Dijete to će nagledati. To je vrijeme u kojem mi živimo. Moram to jednostavno moramo posvijestiti. Dakle, u teroru brzine smo, teror brzine, stalno smo. Hoćemo sve rezultate na brzinu. Ne možemo na brzinu stvarati neke vrijednosti koje su bezvremenske. Bezvremenske vrijednosti se ne smiju. Ja sam mladim, uvijek govorim, gledajte, internet generacija, brzo i tako da. Ona meni jedna studentica, jedna to uvijek ispričam, govori, kaj profesor, ja imam 500 prijatelja na Facebooku, ja genijalno. Pa to da svakom kažeš, falje nisu, dobar dan, ne znaš šta, smješka onoga, svako dva dana imaš posla. Imaš posla, genijalno. E, ali ih onda sve resetiram. Kad ja postavim vrlo jednostavno pitanje. Dušo, koliko tih prijatelja, ti prijatelje ostane kada u 2 sata u noći, ti nešto bude teško i neko, i da bez razmisliti nazoveš taj broj. To je prijateljstvo.
To je bezvremenska, univerzalna vrijednost, jednaka je i za vrijeme faraona, Isusa Krista i dan danas za vrijeme Trpimira Glavine. Jednaka. Jednak, prijateljstvo je univerzalna vrijednost, ljubav je univerzalna vrijednost. Nju ne možemo to stavljati na instant razinu, na brzinu. To je nemoguće. I to je ono što, recimo, mene u ovoj priči, u ovom civilizacijskom trenutku plaši. Da se bezvremenske vrijednosti negdje zatim. Ljubim što sam dalje pisao. Dakle, ovo je sad već malo filozofija, malo sa svih strana, dakle, o hedonizmu. Dakle, mislim da je temeljno ovo, dakle, možemo li sebičnosti nešto danas što je apsolutno naglaš, opet sebe prvi posipan pepel. Možemo li sebičnih pojedinaca napraviti, organizirati skupinu, teško. Nego su, kako su tu, ti pojedinci su tako vrlo lijepi mediji za manipulaciju. Može se manipulirati kako se god hoćete. Na svim razinama, od politike do ne znam čega. I onda ulazimo u ovaj fenomen kompenzacije misaonog, moralnog i duhovnog sa materijalnim. I onda kupujemo. Jel? I onda nadokrađujemo s njim. A onda, ja ću parafrazirati jednu kinesku poslovicu, to je sve na ovome tragu, koja kaže, možeš kupiti kuće, možeš kupiti dvorce, možeš imati čudo. Ne možeš kupiti dom. Možeš kupiti seks na svakom kantonu, samo digne ruku. Ne možeš kupiti ljubav. Možeš kupiti čovjeka. Čovjek isto kvar na robu. A ne možeš kupiti prijatelja. Možeš biti predsjednik države sa novcima, a ne možeš čast i dostojanstvo. I sada ljudi kad svakog, pa ja dozvoljavam kazati i onim nesretnicima kojima je dragi Bog, priroda i... Profesor, samo da podsjeti još 5 minuta. Ajme, koliko? Dakle, koji možda ne mogu promišljati, da će svi kazati, je, to je istina. Svi ćemo doći u tu poziciju. Na jednog kažemo da ono što vrijedi. Što vrijedi, moja unuka vrijedi, pa briga me za sve ovo što vrijedi, to je najvažnije na svijetu. Tako je, vjerujem svima, ili većini. Da vidimo. Dobro, to smo već rekli. Ono što još jedno, što želim kažem, mi smo se počeli čuditi normalnosti. Moj susjed, prije 20 godina, dok mi je sin imao, ne znam, 10 godina, je rekao, kako se onaj tvoj sin lipo javi? On se javio starijem čovjeku, susjed, mi smo se počeli čuditi. Nama je čudo mali Marko Purišić. Čudo! Skroman, ponizan, svoju vjeru, kaže, ja sam vjernik. Najnormalnije ljudske vrijednosti, mi smo se svi rastopili na to. Mi smo se počeli čuditi to. To je temeljna ljudska vrijednost, tako bi trebali biti svi. Govorim idealistički, ja sam idealist po definiciji. Dakle, ovo je svijet u kojem živimo. Ovo je, nažalost, svijet u kojem živimo, nije sve tako crno, ja samo sad želim isprovocira vas, sebe, sve okolo. Jer imamo ove posljedice kao takove. Jer, između ostalog, naravno, i ovisnost o kojima danas govorim. Ovo su naše vrijednosti, vjerujem. Usudio bi se reći svako kada suočiš s ovim. Šta ovdje ne valja, molim vas. Govorim svima. I ovima, što će gledati ako gledaju, ako budu gledati na YouTube. Jer? I onda, idemo dalje. I sad, ovisnost, to je uvijek bijeg od stvarnosti. Uvijek je bijeg od stvarnosti, sebičnosti i tako dalje. I onda sve o kockanju kao općom, dakle, ovo su sve probleme koje i to kockanje donose. Kockanje je vrh sante, to je samo onaj špicko. Ogromni problem, mogli bi govoriti koliko god hoćete o tome. Ovo želim pročitati. Ovo mislavstvo. Dakle, olako prihvaćene kvalifikacije, to je na tragu bilo i poštovanog profesora prije mene, olako prihvaćene kvalifikacije određenih društvenih pojava koje poprimaju atribute masovnosti, kao što je kockanje, gdje stručne pa i znanstvene institucije i pojedinci upadaju u zamku servisiranja laičke javnosti kvazi znanstvenim činjenicama, dajući stručno-znanstveni alibi pojavama koje u svojoj osnovi bez dvojbe znatno više ishodišta imaju u filozofiji života i u moralno-etičkim načelima pojedinca i zajednice zahvaćene
globalistički vrijednosni sustav. I onda praktički imamo ovaj ovisnost o kocki, je to fikcija ili zbilja? Jako o tome možemo definitivno govoriti, a onda i ovo pitanje bilo isto, da li akteri ove cijele priče kad zarađuju se javljaju na, na uvjetno rečeno na liječenje. Ali je problem ogroman, društveni problem ogroman, ovo su sve naši izazovi s kojima se danas, i danas mi imamo krizu autoriteta, imamo krizu znanja, krizu erudicije, krizu odgoja. I slažem se s onim da smo svi krivi, ko je rekao već, ne znam što. Želiš dvije minute? O, dvi, odlično, hvala. Dobro, gotovo je. E, malo pjesnički ću završiti, da, ovaj, da doista treba utaknuti malo dušu modernom čovjeku. Mi se moramo vratiti ovim bezvremenskim vrijednostima, komunikaciji. Kad je jedan čovjek iz New Yorka došao jedan put na kliniku na nekakvu kako se zove, kontrolu, monitoring, smo radili neke lijekove, čovjek iz New Yorka, Manhattan, živi u betonu, i onda smo mi odveli jednu konobu na večer. Kaže, što je s čovjekom došla tu dva dana? Onu konobu, ono bilo, znate, vino na onih da parni slane srdele, sve, i on se napio, malo se propjeva i on ove dalmatinske i tako. Sutradan, mi, aj, dobro, idemo mi sad doma s poslom, on radi u biblioteci, on kaže, profesore, kada bi li mogli večeras opet otići? I onda je kasnije rekao, kada, znate, ja imam 50 godina, nema živjeti. Kada, ja u životu nisam ovako nešto doživio. Čovjek je ušao u jednu normalnu komunikaciju, jedan emocionalni odnos koji čovjeku definitivno treba. I evo rečenica, kada je pitanje mentalno zdravlje, jeli možemo li se praktički na određen način izgubljeni u civilizacijskom bespuću nekakve nove ovaj, filozofije života, a to ovo što sam rekao, Fromovsk imati, biti, vratiti nekakvim univerzalnim temeljnim vrijednostima života, jer one su takve kakve jesu. Ili će se čovjek promijeniti, ili će se nešto dramatično događati, dragi Bog, ne znam šta će napraviti. Ja? Jer sigurno ako je sjećamo korijene, da ne možemo očekivati ovaj plodove. Evo, na koncu zadnje dvije slike, dakle, uvažavati temeljne ljudske vrijednosti i osobne, biti nekako, imati neku osobnu odgovornost. Imam, ovaj, kako se zove, u džepu kartu od bombona, neću je baciti na pod. U to kada ljudi kažu, ja ne mogu ništa napraviti, možeš. Minimalno, zrno po zrno, kamen po kamen, to tako, definitivno. I ono, kohabitaciju definitivno sa prirodom, mislim, ne možemo i dragi Bog se stavio kao dio prirode. Ne možemo se odmići sa toga. Što se više odmićemo, imamo više posljedica. Moja baka, to uvijek ispričam kao ovaj, dobru priču, ovo je Platon rekao. Ja? Ako čovjek koji ništa ne riskira za svoje ideje, ili ne valja čovjek ili ne valja ideje. Genijalac. Ja? Ali ovo pitanje kohabitacije s prirodom, moja baka, kada je moja majka prvi put kuhala puru instant, to je bilo 70. godina, došao onaj klip kukuruza bio na njoj, znate kako je gledalo. I sad moja majka nakon 3 minute to skinula sa što. Ja kaže, šta radiš? A kaže, piše na kutiji 3 minute. Sam ona baka polupismena, ali ono bremenito, tmasto životno iskustvo. Kaže, kako to? Kaže, pa pura se kuhala 45 minuta, a uru vremena, kako to na 3 minute? Kaže, odjedan put, to nije zbožije. Ali to je, ja to kroz vic, ali je to stvarno, tako sam 1000 puta ispričao ovaj, u to priče. I sad emocija ljudi. Evo, Bertolt Brecht, jedna lijepa priča, neću je ovaj, citirat, a završit ću sa vicom jednim, jer ću ovaj, vratiti ove sve slike. Sam slikao, ja jako volim fotografiju, znate kaj je Bračanin, ovaj, imali Bračana, ovaj, imate ono paradigmu Bračana, da su škrti, jel? Onda kaže, kad Bračanin umro otac, onda išao u sobom dramac i dati ovaj, osmrtnicu. Dati osmrtnicu, on napisao, umro je moj otac, ovo žalošćeni, onda ovaj Gorjan Šalteru kaže, evo, kaže, to vam je ta tarifa, ali imate još dvije riječi, možete napisati. Kaže, vam dobro napišite, prodajem ulje. Tako sam ja napravio izložbu svojih fotografija i nešto vam u sud ispričao. Hvala vam.